Dobrodošli. Ova vođena meditacija pomoći će nam da postanemo sretniji, radosniji i zahvalniji. Udobno se smjestite, sjednite ili ležite. Lagano zatvorite oči. Duboko udahnite i dok izdišete opustite svaku napetost ili brigu. Dopustite sebi da budete potpuno prisutni u ovom trenutku u kojem ćemo otkriti snagu zahvalnosti i kako ona utječe na to da se osjećamo bolje. Zahvalnost je dar koji se umnožava. Ako je često osjećate, ona će privući i druge pozitivne emocije. Kad doista razumijete zahvalnost, shvaćate da ste sami odgovorni za svoju sreću. U današnjoj meditaciji spoznat ćemo na čemu trebamo biti zahvalni u svom životu. Za početak usmjerimo pažnju na jaz između prošlosti i sadašnjeg trenutka. Često smo previše usmjereni na buduće ciljeve i zaboravljamo koliko smo toga već postigli. Odvojite trenutak i razmislite o svojim postignućima bez obzira koliko se mala činila. Prepoznajte svoj napredak i osjetite zahvalnost za svaki korak koji ste poduzeli. Ovo uzvišeno stanje pozitivnosti i sreće potaknut će vaš momentum, pomažući vam da osjetite zahvalnost za svoja postignuća. Sad oslobodimo svoj um od tjeskobe, stresa, straha i beznađa. Dopustite zahvalnosti da očisti vaš um poput osvježavajućeg vala, ispirući negativnost i zamjenjujući je spokojem i radošću. Učinimo zahvalnost svakodnevnom praksom. Započnimo tako što ćemo se prisjetiti stvari na kojima ste zahvalni u svom životu. Razmislite o malim stvarima koje vam donose radost, poput vaših prijatelja i obitelji, dragocjene povezanosti sa svojim voljenima i udobnosti doma u kojem živite. Odvojite trenutak i osjetite duboku zahvalnost za ove blagoslove. Sad prebacite fokus na svoj poslovni život. Izrazite zahvalnost za svoje suradnike, proizvode ili usluge koje nudite i prihod koji ste zaradili. Zahvalite se na prilikama koje su vam se ukazale i iskustvu koje ste stekli. Svim srcem zahvalite se za ove aspekte svog profesionalnog puta. Konačno, okrenimo se unutra i iskažite zahvalnost sebi. Ovo je možda najizazovniji dio, ali zapamtite da ste vrijedni zahvalnosti. Razmislite o 3 aspekta svog bića, svom tijelu, umu i osobnosti na kojima ste zahvalni. To može biti vaša snaga, bilo fizička, bilo unutarnja, kreativnost ili bilo koja druga kvaliteta koja vas čini jedinstvenim. Dopustite dubokom osjećaju radosti i zahvalnosti da ispuni vaše biće dok se prisjećate i cijenite ove aspekte sebe. Na kraju ove meditacije razmislite o snazi zahvalnosti i emocijama koje ona izaziva u vama. Osjetite zahvalnost koju ste iskusili kada ste primili ove darove ili proživjeli ova iskustva. Duboko udahnite i ponovo proživite te emocije, dopuštajući im da prožmu svaku stanicu vašeg bića. Osjetite kako se u vama širi toplina radosti i zahvalnosti.
Kada budete spremni, polako otvorite oči i ponesite ovaj osjećaj sreće, radosti i zahvalnosti u dan koji je pred vama. Zapamtite, zahvalnost ima iznimnu moć mijenjanja života i može donijeti veliku sreću u vaš život. Svaki dan budite zahvalni i iskusite istinsku radost koju zahvalnost donosi.